A kao u zlatno doba bivšeg gradonačelnika Zagreba koji je u zoru čistio ulice, vozio bager, jeo snijeg, sličnom se populističkom metodom približavanja građanima poslužio i Tomašević. Potez koji je poharao društvene mreže, hoće li mu se na kraju isplatiti? Petra Mlačić. Do laktova u smeću, obučen u novo, čisto, fluorescentno odijelo. Ma na koga iz ne tako davne političke povijesti Zagreba je Tomašević danas neodoljivo podsjetio? Sjećate ga se sigurno? Je, sjećam se jako dobro. I na njega vas podsjetio? Je. Jako me podsjeća na doba Milana Bandića. A cirkus. Cirkus. Na svog nekadašnjeg najvećeg oponenta, bivšeg glavnog komunalnog redara, cestovnog radnika, kuma sve djece, djelitelja graha, malera, čistača ulica. Snijeg treba pojest do ujutru. Pojezda je jednostavno. Ja radim svoj posao. Jel vam smeta to možda? Tomašević nikad nije propuštao priliku kritizirati njegov populizam, a sad kad je došao u ovakvu krizu radi koje se grad guši u smeću, vrlo je brzo skliznuo, barem naoko, u njegove cipele. Ja nisam Milan Bandić koji je znao obući tu uniformu da nauči radnike kako se nešto radi. Ja sam ovdje da ja naučim. I posebice da razumijem njihove uvjete rada i probleme. Je li tako lako preuzeo pristup nekadašnjeg gradonačelnika jer nije uspio drugačije? Neki delaju. Idemo delat. Je li Zagreb grad u kojem se treba delati? Ok, to je to. Idemo raditi. Lakše je gavlati nego delati. A oni koji nisu ni napravili ni pesiju kućicu u životu, gablat mogu, ali raditi ne znaju. Bandićeva škola populističke politike bila je ogledni primjerak. Od jutros imam iskaznicu da mogu rukovati bagerom. Bilo je svih tih godina oni koji su se oduševljavali likom i dijelom, ali od sadašnjeg gradonačelnika takvu školu nitko nije očekivao. Pa to sam doživio tako da sam odmah zvao u tajništvo svoje stranke da pripreme iskaznicu stranačku za gospodina Milenceta. Mislim da je to jedan PR fijasko. Vidio sam jedan izvrstan komentar koji nekako to opisuje. Milan Bandić sa AliExpressa. To isto kao da sad ja uzmem lopatu i idem na Banovinu. Doduše, populizam je u Zagrebu još jednom pogodio u sridu jer nije radnicima Tomašević ništa više ponudio nego ovi prije, a grad se čisti. Zato što su ga radnici tražili da dođe s njima u smjenu i da vidi kakvi su uvjeti rada. Nije ovo prvi put, već se Tomašević vozio u kamionu čistoće, sjedio u Tuđmanovoj loži na Maksimiru. Kad bi još pozvao novinare na trčanje u zoru, stvarno bismo se zapitali, Milane, jesi li to ti?